Ovo se mora vidjeti. Ovaj potez Nikole Jokića na olimpijskim igrama u Parizu pamtike se vekovima. Košarkaši Srbije osvojili su bronzanu medalju na olimpijskim igrama u Parizu i na taj način napravili uspeh i obradovali naciju. Zlatna medalja je otišla u ruke Sjedinjenim Američkim Državama, koje su umalo poražene od Srbije u polufinalu posle velike drame, dok je srebro osvojila Francuska. MVP je Lebron James iz tima SAD, najbolji defanzivac je bio Aleksa Avramović iz Srbije, a za najboljeg trenera je proglašen selektor Francuske, Venson Cole. Što se najboljeg strelca tiče, najviše je ubacio srpski centar Nikola Jokić. Joker je imao 113 poena, a na drugom mestu je završio Nemac iz Orlanda, Frank Vagner sa 111, dok je treći također bio srpski as, igrač Atlante, Bogdan Bogdanović sa 105 poena. Iza njih su Jenis Adetokumbo i Denis Schruder sa po 103 poena, zatim Vembanjama sa 95, Steph Curry je postigao 89, Lebron 85, Šegilđes Aleksander i Gershon Jabusele imali su po 84 poena. Dobra stvar po Srbiju je što su dvojica reprezentativaca u samom vrhu.